jedino mjesto gdje može da se doručkuje. To je... Sudao sam neku kobasicu. Ovo je prži neke uštipke. Evo ga, čovjek majstor za uštipke. Probat ćemo i to šta je, kako. To je čašija. A ova gaslica izgleda pobjegla, neće se slika. Evo ga, čovjek mi vrti kobasicu. Thank you, man. Thanks.